Čamil Sijarić, bunar. Voda je sva krenula naprijed, zatalasala se, bistra, široka i u njoj se zaljuljao crven mjesec i kraj njega zvijezde crvene i one, duboke. Vjetar je duvao kroz travuljine široki blag, povijeo ih nad vodom i među njima jedan cvijet bio pod zvijezdom. Zabodeno u toj vodi, golo i samo i nekako strašno u pustoj noći i tim travama, ono isto dijete koje se Jimširu i prije javljalo, ovako u snu. Stajalo je i sada sa šipkom u ruci i prijetilo. Ne da ono vodu do samo ovako u snu. Jedan talas velik zasukao se pravo od tog djeteta ispod šipke njegove i sav plav od zvijezda skočio pravo džimširu na prsa da ga poplavi. On je stigao da čuje samo smih djeteta i da vidi njegove oči, strašne od sjaja i velike kako ga gledaju kroz taj smih i kroz tu vodu dignutu svu gore, Iskočio iz sna sav prestravljen i mokar od znoja. Gledao je u mrak i vidio crnu glavu ženinu na jastuku. Donje nje djecu i dolje u ćošku šaren ženin sanduk, kroz prozor granu od drveta. Drhteo je jer talas vode i sada je dok sjedi tu budan na dušeku očiju širom otvorenih, jednako išao pravo na njega i da nije vidio tu ženinu glavu i taj sanduk on bi ciknuo, vrisnuo bi izglasa od te strašne vode i djeteta u njoj a ovako stišao se, držao se rukama za čelo, slušao konjsko ogrickanje zobi, dolje u izbi pod patosom kojega sasvim rastrizni od sna. Sjedio je skrštenih nogu, glave oborene i teške i sad u tišini uz to konjsko ogrickanje zobi mogao sasvim dobro da čuje kako tamo u drugoj sobi njegov brat Sejdul broji pare i da dobro vidi kako te pare propadaju nekud između prstiju, bježe i više ih nema ostaje samo pust glas, bratovljev i prazna ruka. Ni do čega Jimširu više nije bilo. Ni do kuće, ni do trgovine, ni do crne ženine glave potonule u bili jastuk tu pokraj djece, jer snovi o vodi odronili su ga, izjeli sasvim i legneli samo, spustili samo glavu na jastuk, na torbu, na travu, ona je tu, valovita, međena travom, u njoj dolje nebo i zvijezde i cvijet bijel. Leži ta voda negdje pod zemljom, a gdje, to se Jim pitao stalno od kad mu se počela da javlja ona u snu. I od tada on nema mira ni pameti, niti zna za kuću i za ženu, zna samo za svoju karavanu, žednu, umornu koja stalno gazi kroz suhu pešter i kojoj se on svezao za rep još onda kad je bio momčetom. Išao je on tako za konjima, mrtvim od žeđi, po dan ljetnji, žedan i sam, i svi bi i on džimšir, i ti konji pred njim plazili suhe krvave jezike kroz cijelo ugljansko i melajsko polje. I zna za tu vodu što je gledao snu, negdje pod zemljom u suhim poljima, niz koja ga stalno vuče karavana. Jednom je tako za karavanom noćio u suhom melajskom polju, u tvrdoj travi pod divizmom, i noću čuo pod zemljom vodu kako klokoće, javlja mu se jasno. Evo me tu, duboko dolje ispod ove suše, ili je to bio samo san jedan. Od tada ga ti snovi stalno muče i stalno vodi jedna misao, da kopa zemlju, da traži vodu dok ne umre. Našao je vještake, dao im pare, prošli oni svud melajskim poljem, gledali zemlju, mrvili je prstima, kidali travke i žvakali i najzad rekli, sve je uzalud, nema vode tu nigdje, ne traži je. A vode su u snu stalno dolazile i u njima to golo dijete i taj cvijet bijel i plašile ga svojim talasima velikim koji su išli pravo na njega, na njegova prsa da ga potope. Išao je od tada kao sjenka, zanesen tom vodom. Njegova snaga počela je da kopni od tog stalnog suhog lutanja sa karavanom kroz ta duga polja, ugljansko polje i melajsko polje i od tih stalnih snova o vodama i danju i noću, čim glavu spusti na jastuk, na torbu, na travu. Nije vjerovao vještacima. Ni svome bratu koji mu se smijao i bojao se da on ne poludio tih snova i te karavane, žedne pred njim ni spolje. Ležao bi tako na sred trave, suhom privijenim u suhu zemlju i slušao. Ali se voda nigdje nije čula do ono jednom kad je ležao pod divizmom noću s mjesecom gore na vrhu neba s karavanom privezanom za plot. On je razmišljao, voda bi se tu morala naći, duboko pod zemljom, jer cijel ovaj kraj pešterski nema ni jedne tekuće vode do izvor po koji, i to malen iz kamena koji ljeti ispije sunce i suše vjetrovi. Pobjegnu tada odatle ptice i na suh pijesak ispečen suncem popadaju mrtvi leptirovi. Karavana tu ipak zastane, kraj suha izvora i dvori. Oči konjske gledaju suho, gubice dotiču suhu ploču, znojeva tijela od nešta zadrhte, osjete studen od vruća žeđi, od znoja, izgube snagu sasvim u tim poljima. Da je mogao, on bi nekud pobjegao iz tih polja u kraj drugi, vodan, zajedno s bratom i djecom, da ne gledaju ta mučenja konjska na tim golim, suhim ledinama, da svemu tome jednom kaže, idi bijedo. Ali ne može, jer ne daju mu ti snovi o vodi i odluka što ga svega ščepa za gušu, za prsa, za svaki, da traži vodu u tim poljima, da kopa zemlju duboko dok ne umre. Nađe li je, on će biti srećan, karavana više neće žednjati, ni on, ni putnik, ni ptica. Od tada ga snovi hvataju sve češće. Tako u snu na jednom nasred polja izraste žena, pravo iz zemlje, bijela, sva, visoka, diže se gore i sve je tanja. I kad je on začuđen gleda, ona se obrate sva u vodu, u bistar mlaz vode, pjenuša, visok, koji poslije otiče poljem niz divlje trave pod suncem. Stane karavana da pije tu vodu i on je pije i pije ptica i vuk, da poludi, i on i oni kojima to priča. Osvano je tako sjedeći kraj ženine glave na jastuku i glava dječjih, gledajući u sanduk i slušajući kako dolje u izbi zoblju konji. Cijelo vrijeme on je razmišljao gdje da kopa zemlju i traži vodu, koliko duboko i kojim parama, jer pare su bile sve u brata. On ustadi i pođe k njemu u drugu sobu da mu ispriča šta je naumio i da se isvađa sa svojim bratom koji je bio škrt na pari prolazeći uskim hodnikom koji je dijelio dvije sobe i iz kojega se kroz otvoren prozor mogao da vidi cio novi pazar, on ču kako dolje šumi voda kraj vodenice i još jednom se zareče u sebi da neće bratu popustiti, nego će još danas kopati zemlju tražeći vodu. Njegov brat Sejdul još je spavao. Otvarajući lijeno oči koje su svu noć gledale u pare, i tarući ih blijedim prstima koji su svu noć te pare brojili on odmah pomisli da će i sad đimcher da mu priča svoje lude snove i jutros htjede da ga otjera ali on ne poče jutros u snovima nego o novcu i priča ispade tako strašna da se skoči pravo na noge i zagleda se bratu u lice kao da hoće da ga oplače jer je poludio đimcher je stajao sasvim mirno zagledan tamo preko brata u ono dijete i u onu vodu i u vodi silnu travuljinu i odluči da ne popusti ma koliko se idu kukao za novcem. To što je Jimši rekao bratu značilo je propast trgovini koju su do tada zajedno vodili. Stari Sejdul držao dućan, a mlađi je Đimšir išao s konjima, vodio kroz pešter karavanu dva put u nedjelji, otud i odovud i uvijek žednu. Iako mlađi Đimšir je od brata izgledao stariji, hodio je tromo korakom odnekud uvijek jednakim, gledao u zemlju i pred sobom i onda kad hodi tu po gradu jer se naučio tako za konjima. Brijao se rijetko i to samo onda kad ga tako ponekad natjera žena, da takav, čupav kao jarac, ne izlazi na pazarski sokak među svijeti prijatelje. Jutro je pred bratom stajao čupav i njemu ga od srca dođe žao, gledajući ga tako jadna i sada eto bez pameti. I malo, pa se sva kuća dade u kuknjavu jer će se braća diliti, jer karavana i džimšir za njom više neće gaziti kroz pešter niti sa bihorom trgovati. Žena džimširova bila je najgora, Udata za njega prije deset godina, ona je bila željna svoga muža jer zbog toga njegova lutanja, ona je rijetko bivala sa njim, samo onda kad se vrati iz puta kaljav i umoran i uvijek čupav, da prenoći samo i rijetko dani, nemajući vremena ni toliko da se ispava i račune svede. Ona mu je zborila da će mu pobjeći i da će mu kuću ostaviti i djecu jer je ovako kao bez muža, a jutro se na to i zaklela, kroz plač i vrisak, ako se samo odvoji od brata i zakopa gore u ta suha polja, gdje će izgubiti sve što ima, i manje svoje i svoj život, da najzad gladan pođe po svijetu i oni djeca mu. A on je vidio samo vodu, i samo mokru travuljenu, i nad njom cvijet bijel. I samo je jednu riječ rekao i to bratu, da se podijele ako ne da pare. Trije dana kuća Sejdulova bila tužna kao da je iz nje ispraćen mrtvac, bio je tužan i sam Jimshir i niskim nije govorio do sa svojom djecom. Držao ih je stalo na koljeno i pričao im o Duridanu, a pri tome je mislio na vodu veliku negdje pod zemljom gore u suhom Melajskom polju kud provodi žednu karavanu. Od njemu je ostala samo polovina, petoro konja, prazni sanduci i džepovi puni para. Za njim je kroz grad trčala žena, onda kad je kupio ljude da mu u polju kopaju bunar i da je samo po nečem smjela, ona bi glasno zapomagala, da se ljudi ne primaju posla. Jer njen je muž sasvim poludio, ali je očaj ipak odavala, mahanjem ruku i čupanjem ruha javno na čarši pred tolikim svijetom. Oni što su čuli koliko plaća i šta će imati da se radi, ostali su na mjestu kao ukopani i samo svoje bečili oči od čuda dvostruka, jednog zbog nadnice koja je velika, a drugo zbog posla koji je lud. Gledajući ga i slušajući, onako čupava i zanesena tu pod zablanom na čarši, mnogi su mu u sebi otpjevali pjesmu sa žaljenjem, bogom tugo. A Jim Chirih je jednako zvao i dvostruko digao nadnice, ostavljajući utisak očajan, da moli ljude da se prime posla koji mu se i samom čini mahniti lud. A kad su se ljudi stali da javljaju da će mu ipak kopati tu zemlju, i to ne zbog toga što će naći vodu, jer u to niko vjerovao nije, nego zbog toga što dobro plaća i što će se u njemu nešto popraviti kad ostane bez para i vidi propast, on je opet tu nasred čaršije vidio ono golo dijete zabodeno tako u vodu, a oko njega mokre travuljine i cvijet bijel. Kuća ga je s kuknjavom ispratila. Pred tim radnicima koji su se smijali, pred lopatama i trnokopima, pred svojim konjima stovarima hrane, na čijem je čelu, jašući danas prvi put na sedlu, išao Džimšir, mahnit od radosti kao da za sobom vodi jaz vode. Kroz tupu jeku od kopita i muklo režanje trnokopa, privezanih za konjske samare, on nije čuo kletvu svoje žene, da će otići svoje braći i kuću njegovu ostaviti da mu propane i pri tome plakala uz zvek željeza na samarima. Tako je te sušne godine, prije no što će balkanski ratovi, po ljetnjem danu i prašini Džimšir Tuhovac iz Novog pazara izašao u pešter da traži vodu u sušnu polju gdje niko pameta nije držao da ima vode. Radnici su kopali cijelo ljeto i cijelo ljeto Džimšir im plaćao, nimalo tužan što pare troši i što od toga koristi nema, jer još ima i polja i para i jer se još u snu pojavljuju vode. Melajsko se polje obrete u džombe. Sve jednu rupu iskopaju, duboku, široku, crnu, pa opet zagrnu zemljom i počnu drugu, tamo gdje Džimšira odsječe pamet, da bi tu voda morala biti, jer je baš te trave vidi u snu i baš tako dolinasto mjesto. A trava mnogo i dolina mnogo, i on po njima hodi izgubljeno, čini se nigdje neće stati dok ne naniže bunar do bunara ili ne naiđe na živu vodu iznenade kao u snu. Za njim se pomjera i sva ta gungula, radničke staje i kuhinje i ona mučna dosada ljudi koji rade posao glup i u kojem ne vide smisla, sem to jedino što primaju nadnice i to uredno na vrijeme, svakoga petka čim izgrije sunce. Jim Sheer je pare davao od srca i samo bi se tada osmijehnuo kad ih stavlja radniku na ruku. To bi radnike pomalo zbunilo jer su zbog nešta vjerovali da para data slatko i veselo neće nikad stići uzalud i trunka nade baš u tu vodu prosjela bi negdje u dnu duše i s prvim kopanjem već se ugasila. Postoji mi je taj čovjek čudan i sve čudniji, što više blijedi, što čili, polako, a stalno, kao da ga jede sama ta zemlja koju kopa. On se nekako saživio s tom zemljom, tako crnom i suhom. On žut, sav, lak, ona golema, teška, bez kraja. Leži on po njoj, sjedi, privija uho dolje među trave ili noću gleda u nebesa, u zvijezde, a u stvari vidi opet zemlju tu pod leđima, pod travama. Zborio je malo samo s ljudima kad se pozdravlja i činilo se da nema nikada od tog stalnog gledanja u zemlju. Svako kopanje novog bunara unosilo je u njega radost, a zatrpavanje već iskopanog nije ga mnogo žalostilo. Nikad nije postao očajan, niti mu je posao dojadio. I činilo se upravo tako kao da drugog posla i nema i nikad ga ni imati neće. Do to kopanje crne tvrde zemlje tu pokraj džade karavanske, na čemu će ostati do smrti. Tako su zborili svi tamo na džadi kad bi zastali da vide radove ljudi su ga žalili. A žena njegova u Novom pazaru nije prestala da sanja snove, u kojima joj njen muž Džimšir, lud, potpuno i mokar sav, gologlavi bos i raspasan, izlazi pred oči i ruga joj se, što nije otišla svojoj braći. Zanesen traženjem vode po poljima, on je rijetko silazio kod nje, a kad bi sašao, bio je čutljiv i izgubljen, kao da više nikom ne pripada ni toj ženi, ni toj njenoj djeci, do samo gore tim poljima i tim radnicima što ih kopaju. Sada je bivao još čudniji, sav je zemljom mirisao i nekim travama teška zadaha, koji bi dugo ostao u kući, u postelji njegovoj i kosi dječjoj. I gledao je golo dijete oko njega vode i travuljine i nad njima cvijet bijel. U čaršiju nije izlazio jer bi mu se rugali i smijeli, a prijatelji njegovi žalili ga i odvraćali ga od luda posla koji će ga dovesti do prosjaka, i njega i ženomu i djecu. Uzeo bi pare i vratio se da opet sjeda među trave, sve žući bljeđi sam i nije. Jednom je i Sejdu izašao da vidi šta mu to brat gore radi. Jašući na konju i vrteći glavom, on je obišao sve redom jame, one otvorene i već zatrpane, i za bratom plakao kao da je mrtav. Vidio je svu njegovu propast. U razmacima, ne rijetkim, svuda tamo gdje je zemlja kopana, crnili su se krupni liševi, na inače zelenoj ledini, kao da je neko džinovskim stopama gazio tuda po tvrdom polju i još mnogo ima da gazi i da za sobom ostavlja uvijek suhe. Prišao je bratu pod slamnu staju u kojoj je ležao i sjedio, na kreveteću spletenu od pruća i šutio sa njim dugo gledajući u svoju obuću, džimšir u zemlju. Prvi je gledao u strašnu bijedu koja će mu brata zadesiti, a drugi, džimšir, u golo dijete i mokre trave. Nijesu imali ništa da zbore, niti išta da jedan drugome požele, sem toliko samo da se uzgred vide, ovako šuteći, gledajući predase. Zborili mnogo nisu ni prije, sem toliko dok svode račune, a danas nemaju ni tih računa, nego svaki ima svoj posao, jedan da u gradu vodi trgovinu, drugi da ovdje prevrće zemlju. Ipak mu je Sejdul najzad rekao da mu je posao sav uzaludan i da je vidio da tu vode nema. Zalud troši i sebe i ljude, a on mu kratko odvratio da mu na konju nije stegnut kolan, neka to vidi prečemu je. Na tome im se isvršio susret, prvi, poslije njihove diobe, brzo pao u gluh zaborav kao da se nisu ni sastajali. Posljedica od toga ipak je bilo i to loših koje Jimshir uz svu upornost i nastojanje nije mogao otkloni. Naime, radnici, videći da u rad koji rade ne vjeruje ni sam brat Džimširov, i sve to kopanje postade im odvratno, i u njemu oni sami glupi i smiješni, jer čine ono što mudar ne čini, idu za pameću jednog čovjeka za koga svak veli da je poludio. Neki odmah pokupi šalat i odoše kućama, pošto u petak po izgrijevu sunca primiše isplatu Džimširovu uz onaj njegov veseo smijeh koji se jedino mogao da vidi tada kad radnicima izdaje nadnice druge on zadrža time što im povisi nadnice i iznajmi nove radnike ova stvar ga odlazak radnika nimalo ne zbuni i ne uplaši jer jimšir Tuhovac je ovaj svoj posao gledao kao i karavanu ići će on za njim polagano korakom jednakim ili stalnim kao što ide za karavanom koja nikada nije zastala niti ikad put promijenila otkada joj se on svezao za rep on se navikao da na kraju puta koji se ponekad činio beskrajen, osjeti sreću pobjedničku i dolje u grad, noću ili danju, po zimskom razu ili ljetnoj žegi, uplovi sa svojim teškim tovarima koje je vodila njegova ruka. I sa ovim kopanjem stići će na kraj, a kraj taj će biti samo voda, treba joj ići duboko pod zemljom. I Džimčir Tuhovac je išao tim putem, i za njim su stope ostajale, crni veliki liševi uz polje kao guvna, Strast mu postade to traženje vode i uživanje neko tiho, onako kao kad čovjek hodi sam polako. I zna kud ide, ima cilj svoj i sve mu je bliži. Pri tome on na sve zaboravi dolje u gradu na ženu i kuću, a prije od toga i na samog sebe, zapusti se nekako strašno, sav zakosmati, uzelenje od trave, ucrnje od zemlje. Takav je gazio po ledinama, takav leža u travama, uočljiv sam onda kada stoji jer je bio sav kao zemlja. Svi su mislili da ti glupi radovi neće trajati dalje od jeseni. Srešće se do tada Jim s pameću. A on baš tada u tu jesen smisli nova i dublja kopanja i nadnicu nimalo ne smanji, iako su dani bili kraći. Radove su prekinule jesenje kiše i Jim se sav kaljav i čupav vrati u grad s radnicima, naoko ni tužan ni uznemiren što nije uspio da izvadi vodu. Kao da je na vojni bio, takav je Jim izgledao po povratku sa pešterskih polja. Zeleni blijed i mršav, sa traven brigama i lošim življenjem, ali neveseo nije bio ni tužan, no nekako upravo kao da se vraćao s puta sa svojom umornom karavanom, mokrom nad kojom se dizao cvijet bil. On takav ostade cijele zime. Ali više niko nije držao da je on čutljivi zanesen zbog toga što vodu nije našao nego što je sad sasvim propao, ostao bez novca. Bila je ta zima snjegovita. Planinom se nije putovalo, a s karavanom baš nikako pa ipak se jimšir usudio i jednoga dana pošao s konjima ali se vratio sav premrzao slomljen i bolestan i zatim dugo bolovao sa izgledima kao da se neće više ni ne dići na svoje noge i baš tada dok je bio u vatri najviše su ga morili snovi sve neke vode velike vode potekle iz svakog njegovog bunara Budan opet on je, očima zabodenim u tavan od šašovaca, gledao sebe i karavanu tu pred sobom niz tvrdo polje i u tom polju on skreće nadesno nemnogo, jedva jednu stotinu koraka, i tu na česmama poji karavanu i voda mu sve teče oko nogu, sve po nekom bilom kamenju nad kojim se roje leptirovi. Brat Sejdul mu je dolazio često i šutio dugo uz njegov dušek. Pošto bi se nagledao brata i brat njegov gore šašovaca, on je odlazio. Jednom je ipak pitao Džimšira, ne sanjali više o vodama, a on mu nije htio da kaže da će na proljeće opet kopati. I s prvim proljećnim maglama nad gradom, žut od bolovanja iscrpljen, Džimšir je opet stao da skuplja ljude, a žena njegova stala da kuka pred bijedom u koju je vodi njen muž. I kad bi to išlo i kad bi to smjela, ona bi onakva grlata i jaka stala na čaršiju odmah kraj jablana i vriskala bi zapomagala. Da što je muško i što nju čuje, skoči i uhvati njenoga muža, jer sasvim je skrenuo suma, prevrće polje i ledine i kuću svoju hoće da uništi aman. Ovako, ona se samo jela u sebi i kukala u šake i noć cijelu plakala nad djecom kraj jastuka, na kojoj glava nije padala ni u dvije noći. Njemu nije smjela ništa da kaže, otkad mu je ono kazala lani da će mu kuću ostaviti i braći otići, pa slagala. Otkad je počeo da računa troškove i brigu brine, otkud će i kako učiniti tolike pare, on je često gledao u njen fes na glavi, opšiven do pola dukatima. Džimšir Tuhovac prodao je konja, uštavljene kože i grdan vosak, što ga pripade pri diobi s bratom, i nerasu dukate. Za sada se svršilo sve na tome što ih je Džimšir samo prebrojao i pitao u gradu koja im je cijena. Pred put svoj gore u Pešterska polja, on pregleda sve po svojoj kući i više ne nađe ništa vrijedno zašto bi se mogla otkinuti para. Ni za čim nije zažalio, jer sve su to bile smrtne stvari, vijeka kratka i ništavna, a vječan je samo put Pešterski i karavana koja njime gazi i vječna će biti ta njegova voda, a ona mu se i sada javlja i sve neke mokre travuljine. Kopanje počeo uz magle proljećne, kroz koje Jimshir izađe tajke, tako da ga u gradu niko ne opazi i ne isprati. Dojedino njegova žena svojim kukanjima sad nešto glasnijim jer je bila magla. Na polju pustu, presječenu putem s kraja na kraj, po kojem su rasle prve trave i prvo cvijeće i čučale magle nedjeljama, desno od puta, više jama zatrpanih lani, izrastoše iz zemlje crne staje sa dimom gore i opet se zacrnje prevrnuta zemlja na ledini što se zelenjela. Kopalo se lijeno kao iz bijede, i umaralo vrlo brzo, jer niko ne shvaća što radi, niti u tome vidi kakva smisla. Liježući po mokroj zemlji i ostajući dugo suhom u travi, Jim Sheer se prokašlja i slab i onako od zimušnje bolesti požut je brzo i ucrnje gore nego lani. Slušajući ga tako kako kašlje i gledajući ga kako žuti i crni, radnicima se i on i posao njegov učini tužan i žalostan i da svim tim sam đavo upravlja. Sada je mogao svak da vidi da se i život Džimšira Tuhovca i Kesa njegova u njedrima brzo svode na svetanju žicu i da dugo nijedno neće istrajati, i čim se prekine samo jedno, prekinuće se i glupi radovi i ostaće o njima samo priča. Zapadno od polja Melajskoga crne se šume, na vrhu planine prema nebu, te šume se čine kao češelj. Tamo su se prvo iščešljale magle, pa niski oblaci tjerani vjetrom, pa najzad počele guste kiše stamom tjerajući niz polja putnike kao prutom. Ta kiša potreja cijelu nedjelju i voda ispuni iskopane jame prekinu radove. Staje i busare prokapaše, ljudi se nagrčiše oko vatre, nažmirkaše u ljutu dimu sa svoga kreveta ispletena od pruća i dignuta visoko od zemlje, savijenu klupku i umotanu u jorgan, Jim bi dugo gleda u kišu, ne misleći ništa i ne ljuteći se što ta kiša nikako ne prestaje i tako bi u stavu sjedećem i savu jorganu i zaspao, očiju na pola otvorenih, snom zečim da je teško bilo pogoditi kad spava, a kada je budan. Ustao bi samo kad je obrok i radnici bi tada vidjeli da on na tom pruću i u tom jorganu spava obučen i obuven, da mu je glava sva začupavila i krv iz lica sasvim pobjegla, pa postao bijeli i providan kao džam. Vlaga ozdo i kiša ozgo, jer busara je prokišnjavala, ispiše iz njega svu snagu i zdravlje i načiniše pravog bolesnika, kojem su dani odbrojani. Pa i takav, kroz rosu na travi i kroz maglu, kašljući stalno i kihajući, on bi poslije svakoga ručka obišao jame i gledao koliko se u njima napunilo vode. Ono što je Džimširu Tuhovcu još kod prve kiše palo u oči bilo je da zemlja nije svud jednaka, da neke jame dobro drže vodu, a neke je sasvim propuštaju, iako se zemlja kad se okom gleda činila svuda jednaka i ista. To ga je zbunilo. Dugo bi stajao nad tim praznim jamama i razmišljao, otkud je to, i sam sebi dava odgovor, tu je zemlja rijeđa, tamo je tvrđa, drugo ništa ne može da bude tamo preko brda i planine lomili su se polako oblaci, otvarali bunarevi vedra neba i kroz njih se probilo sunce. Sutra je osvano dan čist nad poljem koje je bilo sve mokro, bijelim maglama poprskano. Lijeno i bezvoljno radnici su opet stali oko jama i stajali su dugo, grijući se sunce poslije kiše pod kojim se sa trava dizala para, vruća i slatka. Čekao ih je posao do očaja kaljav i nikomu nije mogao da priđe. A Džimšir je bio čovjek takav, nikad on nije tjerao radnike da rade onda kad im se ne radi, pa je i sam stajao na suncu i ostao tu dugo šuteći. Jer na silu ne može se ništa, držao je Džimšir Tuhovac, ni voda naći, ni radnici tjerati, nego u tome treba naći korak, onaj sitnija odlučni korak kojim je išao za karavanom i uvijek stizao kud je htio. Toga dana Jimshir je rekao da kopaju samo suhu jamu, onu što je vodu propustila, jer on je držao da ta voda pod zemljom mora da ima i svoj otok i htio je da ide za njom. Radnici su se samo zgledali, a nijedan ne sađe u jamu, jer nešto luđe od ove odluke nisu mogli zamisliti. Cijo dan su sjedili na suncu, sušeći svoja iskisla ruha i pričajući dok ne priče. Gledajući po Jimshira, kako i sam sjedi u staju, ni trunke je jedne ni ljut, ni zabrinut što ne rade, kao da je sve to on predvidio i da baš tako treba i da bude. Sutradan je osvanuo petak i on im rano uz ogrjev sunca, kao i uvijek, isplatio nadnice za cijelu nedjelju, tako da je sve to izgledalo kao kakva čudna dječja igra u kojoj ipak neko propada, on, Jim Sheer. U toj igri na tvrdoj ledini on jedini nije bio priseban, bio je izgubljen i zanesen nečim, tim snovima o vodi negdje pod zemljom oko koje su grdne travuljine sve mokre i nad njima cvijet bijel. Od toga drugoga dana po kišama radnici su kopali samo u dubinu i grdna zemlja izvučena gore na travu zacrvenje se na zelenu polju kao rana. Niko nije znao gdje će se stati ni gdje započeti nova jama jer to činilo se nije zavisilo ni od čije pameti do jedino od volje čovjeka kojega ga sam đavo za ruku vodi i uči ga kako će propasti. I što su te jame bivale sve dublje i broj njihov rastao uz polje, kesa Džimširova bila je svetanja tako da on oko pola ljeta prodade najzad i ženine dukate, pošto se ona nakuka za njima i on našut je pred njenim krilom postiđeni kriv i zanesen, zagledan u vode i travuljine. Nikad se Džimšir Tuhovac ne rastuži za parama, ni za tim ženinim dukatima, a niti mnogo obradova kad mu u dva maha njegovi radnici javiše da čuju pod zemljom vodu i zakleše se svojom djecom, ali se oba puta prevariše. Stojeći tu u svojoj staji, žut, bolestan i čupav, on se od svega u svome životu najradije sjećao karavane, a ta sjećanja bila su svijetla, puna puteva i konjskih kopita i sad je to umire polako zbog te iste svoje karavane tražeći joj pod zemljom vodu. Izlazeći iz svoje staje poslije prevruća ljetnjeg dana, Džimšir Tuhovac osjeti nemoć u nogama i ne moga da ode do novog bunara i posluša čuje li se voda. Jer su se radnici opet kleli djecom da je čuju, pa sjede blijedi crni tih, zagledan u brda u daljini, niz koja je kroz sklopljene oči vidio samo tešku karavanu i čuo joj bronzu, suhu žednu. Cijele večeri mislio na vodu, sjedeći tako uz kolibu, bez nogu i snage, stalno kašljući i slušajući kletve u djecu da se voda čuje. Poslije vrućine noć je bila hladna i Jim se osvježi tako da je svu noć slušao lajanje pasa u dalekim selima i mislio da laju na karavanu. Ražalošćen zbog svoje bolesti, on pomisli da ga oni lažu i da niko dolje nije čuo vodu i odluči da sam sađe u bunar ovako bolestan čim svane i može biti dolje i umre. Džimšira Tuhovca spustili su u bunar na konopce da se uvjeri u to što su ljudi čuli i on se dolje na dubokom krugu žute zemlje prvo iskašlja i izječa držeći se rukama za čelo i prsa, a poslije privi uz zemlju uho zažmuri. On se i sad pred vodom koju je dobro čuo u zemlji osjeti isto onako osamljen kao kad je išao za karavanom i sanjao snove o vodi, jer je vidio da umire naglo u tom polju kraj vode i da za njim ništa ne ostaje do ta voda i karavana. Slušao je dugo žmureći s jagodicom na studenu busenu i dobro čuo dolje klokot vode, čini se jak, dolazi odnekud, bježi, neviđen do sada i nečuven, a stvaran i živ i tu blizu pod uhom. Nikakvu drugu radost ne ispolje Jim Tuhovac, dok kratak osmijeh na blijedu licu, onaj što bi se uvijek javljao kad bi petkom plaćao nadnice. Niti se ikakva razlika nasluti u tom čovjeku gore na travi. Radnici su se nadali punim kotlovima mesa, ali ne dobiše ni jednu riječ, do samo nadnice jer je bio petak, i to ih zbuni i naljuti, tako da cijel dan ne sađaše u bunarni, tim on to reč, nego se povuče i leže u staju. Ležao je cijo dan šuteći, slušajući cvrčke pod koljenom i čekajući samo još jedno, da vidi tu vodu. A baš ti posljednji radovi u zemlji bili su najteži i najopasniji. Spušteni dolje na konopac, pomoću skele koja se ljuljala, i čekar koji je škripao, radnici su kopali zemlju nestajući na nju svojom nogom, jer se svak bojao da ne propane, bilo u vodu, bilo u pećinu, pa se radilo tako viseći i stoga sporo i vrlo dugo, još tri puna dana. Slušajući prednoć uz vrevu cvrčaka kraj koljena, kako su radnici dolje u bunaru stali da kliču i halaču i drugi gore da skaču po zemlji i padaju, Džimšir Tuhovac, ležeći tako na krevetu od pruća, shvati da su došli do vode i sad piju. On se ni sada ne pomače s mjesta, ne mrdnu, ne trepnu. Jednu kapu, svu mokru od vode, izbaciše ozdo iz bunara i ona teška kao žaba pade gore na rub od bunara i neko je donese Džimširu. On je uze i ruka njegova postade mokra, pa koljeno, pa krilo cijelo, jer je on polako cidio kapu zagledanu vodu što iz nje toči, a poslije kaplje, polako, kaplje po kaplja, tu, u suhu i tvrdu melajskom polju, u zalazak sunca kraj crna puta karavanskoga. I vrati kapu bez riječi, bez ikakve promjene na licu, kao da se ništa ni desilo nije i ostade zagledanu mokru ruku koju ne obrisa Shir Tuhovac se tek sutra nadnio nad bunar i vidio vodu. Cio bistar potok sa klokotom išao je s jedne strane na drugu, do sada neviđen i nečuven, do samo tako u bolestima, u snovima za karavanom. Svi su pili do on, Shir Tuhovac. On ne htjede da pije te vode, samo se tako poigra njom, isprska se sav poruhu po licu, poprska trave i skakavce u njima kao dijete. Shir Tuhovac je odlučio drugo, da prvo ozdravi, a zatim da stane za karavanom I da je žedno tu u tom polju okrene s džade na tu svoju vodu i napoji A poslije i sam se napije žedan i zdrav i prvi put tako sa karavanom Prije nego što pođe kući, on isplati da se ozida bunar Da se na bunaru načini vajat i da se načini takav čekrek Koji će vodu iznositi gore u korito da lakše pije karavana I on i putnik i ptic I pođe ženi da boluje i svoje djeci misleći samo na postelju. Gore nad izbom, kraj žene na sanduka i dolje u izbi na svoje konje kako zoblju. Nikog ne pozdravi, ništa ne reče, vode se ne napi. Blijeda, čupava sva, ljuljala se na konju njegova glava da se nigdje usput ne okrene, ne nasmije, ne pogleda nikoga, do možda jedino karavanu usput umornu po sanducima. Jim Sheer, tuhovac, dođe kući tek sutradan i žena ga njegova dočeka s kuknjavom, prestravljena bljedilom i čupama, strašnim na licu zemljastu kao mrtvu. Sjedio je u čošku, kreženi na sanduka i čutao, sad miran, prazan, s očima negdje u prazan prostor, u kojem nije vidio ništa. Džimšir Tuhovac je tek sad bio tužan, jer je bio pust sasvim, bez tih snova što su ga nosili i bez muka što su ga držale. I on poželje da opet vidi te vode u snu i te travuljine sve mokre i nad njima cvijet bijel. Noću je ječao mjesec cio, i opet šutio tako s bratom kraj žene na sanduka u čošku, slušajući kako konji zoblju dolje u izbi. Nikada više on nestade za njima.